Jasno sada Nikozija tamo koristite talijanske trikove. Žuvela! Hrvatska je svjetski prvak! Marko Žuvela! 15-13 na kraju, Hrvatska je svjetski prvak! Strašno, kakva utakmica! Prvo polufinale, pa onda sada i finale. Oba dvije utakmice dobili smo nakon peteraca. Pokazala je ova reprezentacija još jednom da je dobila taj pobjednički mentalitet, da i kada ne igraju najbolje, da se mogu izvući. Izvukli se jesmo i protiv Francuza, izvukli se jesmo i danas protiv Italijana. Ponovno nevjerojatan uspjeh za naš sport, za hrvatski vaterpolo. Hrvatska je po treći put svjetski prvak u svojoj povijesti. 2007. 2017. i evo 2024. Doha. Gledam tamo našu klupu, Ivica Tucak koji nije završio na kraju u bazenu, nije ni Renzo Posinković, ali je Jure Marelja, ali stignu još. Nevjerojatno, kakva utakmica, poštovani gledatelji.